Pa prije svega ja bih naglasila da su odnosi s javnošću zapravo upravljanje odnosima, odnosno relationship management. Dakle, organizacija koja aktivno upravlja komunikacijom sa svim svojim publikama. U Hrvatskoj se odnosi s javnošću, s javnostima možda je i bolje koristi taj termin, primarno percipiraju kao odnosi s medijima. To je svakako još uvijek najvidljiviji dio našeg posla, ali ja bih rekla da taj dio sve više gubi na značaju, odnosno da postaje manjim segmentom posla, jer je naša industrija u tim svojim velikim promjenama sada zapravo svako može biti svoj medij, imati svoj medij zahvaljujući razvoju tehnologije i društvenih mreža. Stoga ponovo vraćam pažnju na to da je zapravo presudno upravljati odnosom sa svim svojim javnostima. Kao i svim drugim organizacijama, tako i organizacijama koje su, da tako kažem, mali i srednji poduzetnici, aktivno upravljanje komunikacijom često zapravo znači da li će doći do pozicioniranja na tržištu, odnosno adekvatne reputacije ili neće. Postoji ta zabluda zapravo da je to strašno skupo i da si to mali i srednji poduzetnici ne mogu priuštiti, ali ja mislim da se tek vidi koliko je to skupo kada to ne napravite. Kada vam se dogodi da se nađete recimo nekome na putu. Evo, mi sad baš imamo takav jedan slučaj, radi se baš o malom, zapravo malom poduzetniku koji je, ne znajući se, našao na putu nekim, da tako kažem, igračima u jednom određenom sektoru i krenuli su ga bombardirati, iako zapravo sve priče koje su izašle nisu bile niti blizu istini. Dakle, vrijednost i značaj upravljanja odnosima sa svim javnostima se najčešće vidi tek onda kad je već se dogodila neka vrsta krize. Pa kao krovna, rekla bih, komunikacijska disciplina sigurno da mogu. Naime, odnosima s javnostima ne dobiva se vidljivost. Tome služe oglašivačke kampanje, dakle plaćeni, da tako kažem, plaćene objave u medijima, ali sigurno da će iskustva i priče, dakle klasični storytelling koji je zapravo u domeni odnosa s javnostima, pomoći da potrošači stvore emocionalan odnos prema nekom proizvodu ili usluzi koji kompanija želi plasirati na tržište. Dakle, odnosi s javnostima su disciplina koja je u porastu svugdje u svijetu. U Hrvatskoj je situacija, kao i u mnogim drugim stvarima, u nekoliko specifična. Naime, kod nas još uvijek postoji zabrana rada agencijama za odnose s javnostima u javnom sektoru. No, razvojem tehnologije i zapravo razvojem društvenih mreža i činjenicom da se svijet komunikacija mijenja praktički iz dana u dan, rad profesionalaca koji se bave odnosima s javnostima postaje sve značajniji, rekla bih, jer osim klasičnog upravljanja odnosima s medijima, što je bila neka, da tako kažem, prva grana odnosa s javnostima, vi sada možete zapravo proizvoditi i vlastite medije, stvarati vlastiti sadržaj. Naime, izloženost informaciji kao takvoj nije toliko važna koliko utjecaj mjesta s kojeg se ta informacija iznosi. To je problem zapravo i mainstream medija. U zadnje vrijeme njihova reputacija, rekla bih, nije baš na zavidnoj visini. Isto tako gube čitatelje, dakle sve više pada broj čitatelja klasičnim medijima i gledatelja. Ljudi gledaju sadržaj koji žele, jer im je praktički na internetu dostupno sve što žele, tako da sve značajnije postaje tko je rekao nego što je zapravo rekao, jer je količina informacija kojima smo zasuti svaki dan se zapravo ne može konzumirati. Stoga je adekvatno upravljanje odnosima sa svim tim publikama, dakle i sa medijima i dalje koji još uvijek imaju svoj utjecaj, ali i sa svim ostalima, izuzetno važno, i to je zapravo ono čime se bave odnosi s javnostima.
Pa ja ću pokušati na tom predavanju otvoriti temu koja se u zadnje vrijeme često komunicira. Ona je bila i na vikendu, komunikacijskom vikendu isto naglašena izrazito kao tema tko je zapravo who runs the show, tko je sad najvažniji. Da li su to mediji, da li su to oglašivači ili su to stručnjaci za odnose s javnostima i koliko je zapravo taj čitav, rekla bih, komunikacijski svijet sve integriraniji. Da li to što je on integriran znači da se moramo okupljati ponovo u full service agencije, da li to znači da oglašivačke agencije trebaju imati specifične odnose sa još uvijek postojećim, da tako kažem, mainstream medijima ili ne. Ja bih pokušala to zapravo otvoriti kao temu za raspravu za sve hotele. Meni se čini da su ljudi koji najviše znaju o proizvodnji sadržaja zapravo stručnjaci koji se bave odnosima s javnostima. Osim što sam stručnjak za komunikacije, ja sam i mali poduzetnik. Već više od 20 godina vodim svoju agenciju i često sam slušala različite zablude o tome kako si mi mali ne možemo priuštiti stručnu pomoć u različitim disciplinama. Tako je bilo recimo i kod poreznih savjetnika i kod odvjetnika, jer postoji ta percepcija da je to jako skupo i da si to mogu priuštiti samo velike kompanije. To nije istina. Evo, svojim primjerom mogu svjedočiti da sam razumjela da je važno u pojedinim područjima tražiti savjete od ljudi koji to stvarno znaju raditi. Kako to vrijedi za odvjetnike, kako vrijedi za porezne savjetnike, tako isto vrijedi i za odnose s javnostima. Pa stoga pozivam sve male i srednje poduzetnike da dođu na PR pitch, tu će čuti puno korisnih stvari i puno korisnih savjeta, ali svakako kao poduzetnica pozivam ih i da u svoje planove uključe i angažman profesionalaca i u komunikacijskoj djelatnosti.